Sad dobro, nema reći Kolak i Đurović su ušli u tri prostora bez natječaja. A to je bilo tada prije mene. E pa ne govorim, ja ne osjeti toga ništa. Što kažete da su ušli prostore? Ušli su u Mimozu, Dubravku. Bez ikakvog natječaja. I na Stradunu, kako su, Orlando. Da. To je bilo dogovorno sa gradskim vlastima. Ne s državom. Ali su dugo onda. Znači, sa Dubravkom Šujicom su dogovorili da uđu bez ikakvog raspisa. Ja, i oni su, pazite ovako, zato ja govorim da kad se radi o ovakvim poslovnim odlukama ili projektima, najgluplja je stvar natječaj. Ja sam se čudio da oni idu na javni natječaj za Kolak. Zašto ste se čudili? Zato jer ja toga čovjeka uopće ne poznam. Ja ne znam kako on izgleda uopće. Ja nikad u životu nisam sreo. Dobro. Mislim, da mi nije niko rekao više ono ti Kolak. Ali to je što je on organizirao i ostvario u Dubrovniku, u svojim ugostiteljskim objektima, to je vrhunac poslije ratnog dubrovačkog ugostiteljstva. Nautika, poslije Mata, Dubravka, Kafana i Srč. To funkcionira ko hrvatski i švicarski sat, ugostiteljski. I personal, i kvaliteta, i čistoća, i cijene, i zadovoljstva gostiteljstva. Dobro, jer onda podržavate sad ovaj raspad situacije oko Dubravke do 5 dnevnika? Meni je drago da je on ostao, da su njegovi ostali, ne on, ja njega ne znam. Dobro. Ali znam neke njegove, prije sam često išao u Dubravku, nekako je bilo s ruke i tako, pogotovo veliko društvo, mala djeca, tamo bi sjeli operativno i to je perfektno funkcioniralo. Nastrođe isto tako, ono je svjetski kako to gore izgleda. Pogotovo kad dobiješ stol uz ogradu i imaš 150 eura pogled. Odmah bi mu trebalo naplatiti 150 eura. Znači, nemojte razbiti stol, gospodine. Za Dubrovnik je, samo vam jednu primjedbu. Dobro. Za Dubravku, ona u uvjetima pregovaračim ugovornim bi trebalo pisati da mora raditi cijelu godinu. Mora, pa tamo vam spustio za 10.000 eura najam. Dubravka ne smije biti zatvorena. Pa i Graska, to smo do... Ja sam tako... To ne smije biti, ne smije staviti pak papir na... Jednostavno, ne smije. Znači... Dobro, recite mi ovaj raspad sad oko Dubravke. Kako vi komentirate? Kratko. Javno sam ga rekao. Meni je drago. Vama je drago. Javno, naravno. Ali neki kažu kao kako sad... Ne, znači taj rasplet je završio odlično za Dubrovnik i dubrovački turizam. Dobro. Za kvalitetu dubrovačkog turizma. Odlično je završio i za proračun grada Dubrovnika, mislim za UTD Raguzu, za taj proračun. Prema tome nema tu zamjerke. Sama procedura nije bila dovoljno jasna, ali to možemo staviti sa strane s obzirom na krajnji rezultat. Znači da smo dobili tvrtku i čovjeka koji stoji i njegov tim ljudi, jer nije samo da, oni da, za to toga. Tim, to je fenomenalno. Koji stoji nečega koji postavlja standarde u Dubrovačkom i Hrvatskom. Ali zašto se nadigla ova halabuka? Je li netko drugi tu trebao doći? Što mislite, gospodine Vlašić? Jer i sami su se vlasnici očitovali. Vama sam na vašoj televiziji govorio sam na gradskom vijeću, sad ću ponoviti. Da se vlasnici nisu očitovali i traži poništenje natječaja, nitko živ ne bi rekao, rekli bi, a evo novinari, političari, oporba. Ali kad se samo Nautika smatrala da je očito neko drugi preferiran, a pošto niko drugi nije javio, onda je grad, to je gradonačelnik, donio odluku. Molim, ti ne gledaš Netflix, pa ne gledaš kombinacije. Tako je rekao na gradskom vijeću. Ja mogu samo reći ono što je u javnom prostoru rečeno, da je onda kao jedini ponuđivač, jer je branitelj, je bivši zakupac, da mu se nije gledalo baš kroz prst da li ima ti 25 ili 23, nego to je rekao gospodin Franković. Znači, zadovoljio je ne uvjete onih od miliona kuna, nego je zadovoljio uvjete što je branitelj i što ima pravo prokupa, pa nema nikoga drugog, onda da ima nikakve uvjete, onda se... A ne, ali kvaliteta stoji za njega i to je meni najvažnije. Pa to smo rekli, jedan i drugi.